Srčan pozdrav, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Šahovskog komentara. Nitko ne voli gubiti, to je nekako ljudski i prirodno, pa stoga i porazi u šahu obično znaju boliti. Ono što je često bilo plod nekakvog interesa javnosti, koliko određeni igrač može izdržati bez da izgubi partiju. I sad su poznati nekakvi veliki nizovi, recimo slavni Jose Raul Capablanca, bivši svjetski prvak, je od 1916. do 1924. imao niz od 63 partije bez poraza. Osobno sam znao imati po 15-20 partija, ali nikad tako veliki niz. Dobro, tada je bilo manje turnira, pa ovaj niz Capablanke jednostavno je plod toga što je tada u razdoblju od tih 8 godina bilo manje partija, ali recimo jedan od većih nizova i niz koji je donedavno prekinut je bio niz također jednog velikog igrača, čuvenog svjetskog prvaka Mihajla Talja, koji je imao niz, čak dva niza. On inače bio svjetski prvak od 1960. do 1961. a imao je niz od 1972. do 1973. od čak 86 partija, koji je prekinuo sa porazom, ali onda je sljedeće godine od 1973. do 1974. imao niz od čak 95 partija. Što je vrlo neobično, je Talje igrač koji je volio žrtvovati, koji je volio napadati. Obično bi se to možda očekivalo od nekakvog igrača koji je bio mirniji, ala Petrosjan ili možda neki drugi slični igrač. Znači, Talje imao niz od 95 partija bez poraza, a ono što je do nedavno bilo nezamislivo također na nivou u vrhunskog šaha, trenutačno šah se mijenja, postaje sve agresivniji, igrači su pripremljeniji, je niz od kineskog velomajstora, najboljeg trenutačno kineskog igrača, Ding Lirena, koji je član svjetskog topa 10, koji je imao sjajan niz od 100 partija, bez poraza. Mediji su stalno pratili, šahovski mediji, te njegove partije, gledali su dokle će to izdržati, taj niz je trajao 100 partija i baš nakon 100 partije je izgubio partiju i baš ću vam pokazati tu partiju kako ga je također jedan sjajan igrač, francuski velemajstor, najbolji francuski igrač, također član topa 10, Vachier Lagrave, francuski, ajmo reći, jedan igrač pozicionog stila, ali koji zna jako dobro napadati, i vidjet ćemo da je partija bila vrlo burna i Ding Liren je izgubio partiju, na taj način niz se zaustavio. Bilo je nekih igrača koji su imali i duži niz, ali ipak na tom nivou, jer moram uzeti obzir da je Ding Liren igrao protiv igrača iz svjetskih vrha, igrao je i protiv svjetskog prvaka, dok naravno na nekom nižem nivou moguće i postoje i veći nizovi od 100 partija bez poraza. Vachier igra ovdje potez E4, Liren, Ding Liren odgovara sa E5, slijedilo je skakač F3, skakač C6, lovac C4. Prije se smatralo da je ova vrsta Talijanke, znači lovac B5 je Španjolka, lovac C4 je Talijanka, nešto je ipak mirnija, no danas se trendovi mijenjaju, danas je Talijanka također otvaranje koje se igra na pobjedu na oštar stil igre. Slijedilo je skakač F6, napada pješaka na E4, bijeli ga brani, lovac C5, razvija se, rohada, i sada potez top E1. Ideja tog poteza je topom pribraniti još jednom pješaka na E4, da bi nakon guranja C3, D4 taj pješak ostao branjen u odnosu na skakača. Inače bi svakom savjetu da malo gleda ove stare partije Talijanke, čak i nove, jer Talijanka je ono nešto esencijalno što je važno naučiti u šahu, što svi obično kad smo mladi ili kao kadeti počnemo igrati Talijanku sa jednim drugim figurama, tako sam i ja počeo igrati, kasnije sam se prebacio na neka druga kompliciranija otvaranja. Slijeduje potez D6, također crni se razvija, C3. Sada jedna od ideja je potez D4, ali također može biti ideja i potez B4 sa tjeranjem lovca i daljnjim A4 za uzimanjem prostora na damenom krilu. Crni to sprječava sa potezom A5. Znači sada B4 više nije moguć, zbog toga bijeli se prebacuje na drugu stranu, igra potez lovac G5. Vezivanje u šahu je vrlo neugodno. Da je lovac na E7, to vezivanje ne bi bilo strašno, no s obzirom da je dama vezana, psihički nije baš jednostavno to trpiti, a na svako neko micanje dame, dama odlazi od obrane i udvajaju se pješaci nakon izmjene lovca za skakač. Ovdje sad slijedi potez H6, napada lovca. Nije ideja sada bijelom uzeti skakača ako se ne kvari struktura, stoga bijeli inzistira na vezivanju i crni se razvezuje dalje sa potezom G5. Lovac G3, znači lovac se miče. Sada na potez G4, daljne tjeranje ovaj puta skakača, bijeli može to ignorirati sa potezom lovac H4, vezivanje,
da bi nakon uzimanja gf3 slijedilo dama f3 i dama i lovac rade strašnu vezu. Činjenica je da crni to može za trenutak pribraniti sa kraljem, ali bit će doživotno vezan i uopće se nije lako odvezati, a bijeli će igrati kao da ništa se nije dogodilo, pojačavati pritisak i ta pozicija je vrlo neugodna crnom. Stoga izbjegava se ovdje potez g4, znači ne igraju potez g4 igrači s crnim figurama. Bijeli ovdje može razmišljati o potezu d4, stoga crni u ovom trenutku anticipira prijetnju d4 ili potez d4, igra potez lovac a7 i sada potez skakač a3, s obzirom da je oslabljeno polje b5, crni se istreća s pješakom a5, sada bijeli skakač stremi ka točki b5. Sada, kao što sam rekao već, na potez g4 slijedilo bi vezivanje, stoga je ovdje dobar potez koji igra Ding Liren, igra potez skakač h7. Znači, njegova ideja je sljedeći potez odigrati g4, jer sada više nema ovoga vezivanja koji sam spominjao sa lovac h4. Također ovdje sad bijeli igra potez skakač d2, priprema se na potez g4, crni svakako igra potez g4. Slijedilo je skakač b5, napada lovca na a7, crni se miče sa lovac b6 i sada bijeli želi aktivirati skakača sa d2, također napadajući lovca na b6, toga igra potez lovac b3. Znači, ideja je sada odigrati sljedeći potez skakač c4. Sada također na potez, recimo h5, ovdje ima odgovor bijeli h4. Uvijek će tako reagirati. Neće naravno pustiti jer mu crni prijeti igrati h4 i lovac na g3 će biti ugrožen. Uvijek će reagirati sa h4 i sada na ono šahovsko en passant uzimanje po pravilima gh3 slijedilo bi uzimanje dama h5. I vrlo komplicirana pozicija, tu čak prijeti možda i nekakav šah, dama g6 radi ovoga vezivanja lovca i kralja. Znači, to bi bila reakcija bijelog, stoga na potez h5 bijeli reagira sa h4, ali ovdje ima potez a4. Sada ako crni uzme, bijeli uzme lovac a4 pješaka, stvara kontakt, odnosno potencijalni napad topa za lovca i sada bi slijedilo h5. Jer sada h4 vodi do ovoga gh3 en passant uzimanja, kada dama h5 više nije moguć potez, moguć je, ali je loš, nije dobro zbog dama h5, zato što dama je obvezna braniti svog lovca i ne može djelovati na dva krila. Znači, to je ideja ove žrtve, stvoriti obveznu damu koja sad više ne može uzeti na h5 i tu je crni taj koji radi pritisak. E sad, naravno, igrači to znaju na tom nivou. Na potez a4 ne uzima baš jer na a4, nego igra potez lovac c2. Sada je slijedilo h5, h4. Znači, kao što sam rekao, na h5 uvijek reakcija h4. Na uzimanje pasan slijedilo bi dama h5, to se moglo igrati u ovom trenutku kad je lovac već otiran sa ove dijagonale, to je bila opcija za Lirena. Ovdje je bijelom ideja skakat c4, stoga je razumljiv potez crnog koji igra potez d5 kako bi spriječio ovaj potez na c4. U slučaju uzimanja otvaraju mu se neke mogućnosti. Sada Vašijer igra vrlo dobar potez, igra potez d4. Znači, stvara se nekakva napetost u centru, obje strane moraju reagirati, slijedilo je d4 i uzimanje na e5. d5. Sada počinje malo neka neobična igra. Do sada je relativno bila, hajmo reći, neka klasična igra. Ok, malo su ove tu već stvari se neke zakomplicirale, ali sad kreće totalno nekonvencionalna igra. Crni igra potez topa 5, napada skakača na b5. Bijeli ga brani sa c4, no sada ideja crnog da su neka se stvorila polja slaba i žrtvuje pješaka, igra e3. Naravno, mora se uzeti. I sada skakač b4. To je ideja Lirena. Znači, nakon top a5 i c4 što iznudio, stvara se mjesto na b4. a3 igra Vašijer i skakač d3. U slučaju uzimanja uzela bi dama, pješak po d3, na e3 pod udarom. Na jedan put bijela polja slaba, imao bi jako dobru igru crni. Ovdje je bio dobar potez tope 2, no Vašijer nije tip igrača koji će ustuknuti pred aktivnom igrom svoga protivnika i ovdje igra potez jaki, potez igra potez b4. Napada topa, slijedilo je en passant uzimanje, ab3, skakač b3 tempo, napada topa. Skakač napada topa, napušta svog topa, znači žrtvuje
topa za skakače, odnosno kvalitet, kako mi kažemo, i nastaje ova pozicija. Dama je još pojačala ovaj napad na A5, top se miče, topa 6, C5 tjera lovca, lovac nema drugu mogućnost, mora igrati na A7 i sada vrlo bitan potez, to sve je sigurno vidio bijeli, znači on može bez problema anticipirati nekoliko poteza naprijed i on je vidio ovdje poantu sa potezom dama B1. Dama i lovac stvore vrstu, neku vrstu, kako mi kažemo, baterije koja napada skakača na H7. Skakač nema polja za bijeg, jedini potez mu je potez F5 da prekrije tu dijagonalu, no sad slijedi novi ampasan, E uzima F6, opet je skakač pod udarom, slijedilo je skakač F6. Sada je uzeto skakač A7, ideja je bijelom odigrati skakač D4, ne može to igrati dok je pješak na C5 pod udarom, stoga uzima skakač A7, top uzima na A7 i skakač dolazi na D4. Dosta komplicirana pozicija, osjetljiva pozicija, no bijeli je taj što mi kažemo za volanom u ovoj poziciji, on diktira igru, slijedi potez dama E7. Napada pješaka na C5, pješaka na E3, znači dvojni udar. Vidjet ćemo da ne želi braniti, ne može braniti oba pješaka i stoga igra potez bijeli lovac F4. Brani na E3, uzeto je dama C5 i sada potez lovac B3 šah. Kralj mora biti vrlo oprezan, ne smije pustiti, znači bila je ovako pozicija lovac, dama nije mogla preskočiti lovca, sad se sa ovim potezom lovac B3 čisti put dami na G6. Stoga kralj mora ići na G7 kako bi pokrio to polje upada bijele dame. I sad poanta cijele ove kombinacije, lovac E6. Vahier je to vidio sigurno jedno 10 poteza prije, ovu poziciju. Možda čak i dalje. Ako bijeli uzme, crni uzme bijelog lovca, slijedi skakač uzima i trostruki napad. Sada je ovdje Ding Lire smislio potez topa 4. Mislim da je ovdje vidio čak i onih 10 poteza prije, čak i ovaj potez mislim da je vidio unaprijed. To je potez dama D3 koji je ključan potez. Zato što ako izmijeni lovca, sad naravno neće uzeti topom lovca jer se otvorilo polje za šah šeh, nego će ubaciti top D4. Top D4 sada na ED4 uzima dama D4 sa šahom, može uzeti ovog lovca, može uzeti ovog lovca i crni je taj koji preuzima igru. Stoga jedini potez koji to spriječava je potez dama D3. Sada opet nema, lovac C6 nije dobro uzimanje, dama brani sada na top D4, naravno uzima ED4, tjera damu i sve je pod kontrolom. Stoga ovdje crni pokušava potez topa 6. Napada lovca na E6 i želi kontrolirati to polje. Znači da skakač nakon izmjene lovca ne može uskočiti na to polje. Slijedilo je lovac C8, top C8. Skakač E6 više nije moguće jer top uzima. Koju figuru treba ukloniti? Treba ukloniti tog topa. Kako to napraviti? Žrtva dame. Dama je 6. Znači žrtvuje damu. Ako crni uzme, slijedi šah šeh i tu je bijeli dobio, stoga crni mora uzeti dama D4, znači uzima na D4, jer sada ako bijeli uzme na D4, crni uzima na A6. No sada važan potez dama F1. Zašto taj potez? Zato što bi priprema uključivanje topa, dama je pod udarom, dama se maknula i sad top D1. Slijedi ulazak, prijeti u nekim varijantama ulazak topom ili tjeranje dame. Ovdje je odmah napravio grešku, Ding igrao je potez C5, bolji potez je bio top E8 i sada top D6. Ulazi, dama E7, dama A1. Lijepo dama, vidite kako je napravila trokut. Dama dolazi na A1 i dijelio je zapravo iz kuta, napada crnu poziciju, kralj F7, lovac E5, napada skakača, top C6, sa idejom obrane zapravo gubi forsirano zato što nakon svih izmjena nastaje pješačka završnica, uzima na F6, nastaje pješačka završnica i bijeli je taj koji gura svog pješaka, crni ga ne može stići zato što nije u kvadratu, ovo je taj kvadrat u kojem treba biti kralj da ga stigne, a bijeli je u kvadratu.
i bijeli stiže crnog pješaka, a crni ne stiže bijelog pješaka. Znači, to bi bilo pogubno za crnog. Stoga u ovoj poziciji, nakon top d6, igran je potez skakač e4, znači ne top c6. Sada igram top h6, prijeti šah. Uzeto je dama h4. Dama f1 šah. Vidite kako kombinira bijeli. Kralj e7, top h7. Kralj je 6. Sad je zapravo jedinu veliku napravio grešku. Vahier odigrao je potez lovac e7. A imao je potez nevjerojatno slijepilo za tu, za taj nivo šaha. Dama f7 i kad uzme kralj e7, top uzima pješaka i pada dama. Dama za topa i pješaka. On to nije vidio. Igrao je potez lovac c7, u ovoj poziciji igrao je potez lovac c7, na sada crni uzima top c7, žrtvuje topa za lovca i nešto se konsolidira, nema više mata. Kontrolira točku f7, pao je pješak na c5, no slijedilo je b6 i g3. Prijeti mat na h2, stoga mora napraviti mjesto za kralja. Slijedilo je dama f3, šah, šah i kralj bježi van. No, dama b1. Ako bijeli uzme g pješaka stoji slabo. Stoga ovdje su igrani potezi, znači uzeti dama h5, dama a2 šah, kralj f3, kralj d7. Sada uzeto je na b6 i damo f2 šah. Vrlo je još komplicirana pozicija. Kralj g4. I sada bijeli mora naći put kako dobiti partiju. Znači, dama e2 šah, kralj h4, dama g2. Sada je ovdje važno da primavlji potez dama g4, šah, i na kralj c7 top d6 kao dobiva, jer je mijenja dame i ostaje sa dva pješaka u završnici više, što lako dobiva. Zapravo ne dobiva zbog toga što ovdje neće uzeti kralj d6 topa, nego prvo ubaci šah, odbije kralja i tek onda uzima pješaka, a ako se bijeli pokrije dama h3, opet uzima sad topa i ne može uzeti damom pješaka jer je vezan kralj, a ne može ni uzeti damu jer onda uzima pješak, taman bježi od kralja i sljedeći potez završava u dami. Znači, tu bi zapravo grubo pogriješio crni. Stoga u ovoj poziciji, znači kad je ne igra potez dama g4 šak, nego igra važan potez dama h7, kralj c8 bježi, kad bi došao na d8, došao bi pod nož topu. Dama c8 je sad završni onaj moment, dama g8 šah. Da bi dama sa šahom ujedno kontrolirala pješaka i sada na kralj d7 sada uzima top d6, šah. I tek kad kralj uzme sada, sada je dirigiran na potez dama g3 i sad mijenja dame ono što želi, stoga je ovdje crni predao. A ovdje je važno da ne može na potez kralj, dama g8 šah. Sada više ne pomaže ovaj motiv kralj c7, pa kao ako uzme, ubacit će mu šah. Zato što ovdje ide sad dama b8 sa onim poznatim, što mi kažemo, ljestvama. Evo ga, kako se zida matna igra. I partija završava mat. Do sljedećeg puta, srećan pozdrav.